upravo malo prije završio je sastanak stožera, nacionalnog stožera. Na tom nacionalnom stožeru prezentirali smo ono što smo iskomunicirali sa svim županijama u Republici Hrvatskoj, a vezano za početak nastave koja je predviđena 18. ovog mjeseca, dakle u ponedjeljak. Generalni stav je, i u tom smislu će naravno i županije komunicirati svoje dopise prema nama, je da nastava za učenike od 1. do 4. razreda počinje licem u lice, dakle djeca od 1. do 4. razreda idu u školu, ali jednako tako i učenici 4. razreda srednjih škola iz potreba čim bolje pripreme završnog razreda zbog državne mature, s obzirom da će škole, odnosno ostali razredi od 1. do 3. biti u ovoj prvoj fazi online, i s time mislimo da smo itekako smanjili mogući rizik širenja epidemije i da ćemo početkom školske, početkom novog polugodišta, nećemo narušiti za sada vrlo optimističke trendove u slici i incidenciji novo zaraženih COVID-19 virusa u Republici Hrvatskoj. Puno je bilo pitanja i na neki način opravdanih uputa i roditelja, ali naravno i drugih, o sigurnom pristupu školama u gradu Zagrebu. Od jučer i prekjučer isto tako, ali intenzivno smo razgovorima sa poglavarstvom grada Zagreba. Ako malo pogledate po gradu, vidjet ćete da su se radovi na uklanjanju određenih prijetećih dijelova fasada iz grada intenzivirali. I ono što sam ja danas dobio uvjeravanja da će ti opasni dijelovi zgrada biti sanirani, a tamo gdje to ne bude bilo do kraja moguće, riješit će se sa onim posebnim skelama, dakle one skele koje onda naprave tunel pa da se onda sigurno može ispred njih prolaziti. Nema razloga da u ostalim školama u Sisačko-moslavačkoj županiji, koje nisu i područje gradova koji nisu zahvaćeni katastrofom, gdje je više manje sve u redu, da škola ne krene kao što bi trebala krenuti u kompletnom području Republike Hrvatske.